Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu uzvišenom na svim blagodatima koje nam je dao. Neka je salavat i salam na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve muslimane i muslimanke. Riječ je posebna blagodat darovana ljudskome rodu. Njome je od gospodara svjetova poučen naš praotac Adam alaihi wasallam, pa stoga i riječi koje mi kazujemo imaju posebnu vrijednost i energiju. Poslanik alejselam nas uči korisnim i Allahu dželešanuhu dragim riječima. Dvije su riječi, lahke na jeziku, teške na mizan vagi, a dragi Allahu dželešanuhu. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Pa stoga, ukoliko želimo blizinu Allaha uzvišenog, neka nam ove riječi budu česte i lahke na našim jezicima, a Allah će ih učiniti teškim među našim djelima.